Je li hijab moram nositi pred sinom od muža iz prvog braka? Kada nam na konak dođe dječak od 6 godina. Žena se udala za čovjeka, on ima sina iz prvog braka. Da li ona smije i mora nositi hijab pred njim? Ne. Ne mora nositi hijab, znači ona je njemu trajno zabranjena. Allah Žašanu kaže Nemojte ženiti, zabranjuje vam se da ženite one žene koji su ženili vaši očevi to je znači njegova žena iz drugog braka. Pa je dijete koje ima muž iz prvog braka trajni mahrem, to je njegovoj ako bi je mogli nazvati mačehi, tako je kod nas taj neki termin, ali možda ljepše kazati njegovoj, znači supruzi njegovog oca, ali nije to njegova majka, već je njegov otac se oženio po drugi put, pa to dijete znači je trajni mahrem toj ženi i nije njoj obaveza da nosi mahramu pred njim. Znači ako je čovjek, ako je čovjek, bio oženjen, imao dijete. Nakon toga se ponovo oženi. Ta njegova druga žena mora li nositi hiđa pred njegovim tim djetetom, ne mora nositi hiđa pred njegovim tim djetetom.